vjerojatno bih odustao od sebe sam da mogu, ali, ali tko će ostati? Tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj trat? Tko me ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetištima ljudskih duše, dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranja, umoran, u ručici? Dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom, tko će čuvati moj grad i moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato ako je vam još ostalo mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je vidio naše parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena. Sjenu koju ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao. Pa kako objasniti da sjene nema? I nema izloga u kojoj ste se divili vlastitim radostima, nema kina koji ste gledali najtužniji film. Jednostavno vaša je prošlost razorena, vi sada više nemate ništa. Morate iznova graditi prvo svoju prošlost, zatim svoju sadašnjost i onda ako vam ostane snage, uložite u budućnost. I u budućnosti nemojte biti sam. Grad je svoje vrijeme